Nije da nismo navikli na Dodikove bukvalističke izjave koje nikako ne pristaju jednom državniku. Izgleda da više ne zna šta bi rekao o MAP-u i kako on reče ANAP-u, pa da nas reče i da su ih izmislili pripadnici bošnjačke elite. A za zemlju čijim je predsjedništvom do neki dan predsjedavao, Mile kaže da je neuspjeli eksperiment. Ovo i još dosta toga izjavio je novinarima nakon sastanka s ruskim ambasadorom u Bosni i Hercegovini Petrom Ivancovim, koji pokazuje više empatije za probleme u ovoj zemlji nego Dodik. Ivancov je duboko zabrinut za stanje u Bosni i Hercegovini, ali ne želi se miješati jer mi sami možemo odlučivati kako ćemo živjeti. Moramo priznati da je ovo preoptimističan zaključak. Kao srpski član predsjedništva, po poslovniku imam pravo da zatražim zasjedanje vanredne sjednice predsjedništva, koja je imala po mom prijedlogu samo jednu tačku dnevnog reda, a to je potvrđivanje kandidata za predsjedavajući savjeta ministara. Gospodin Komšić, naravno, u svojoj želji da iskomplikuje situaciju, je kao predsjedavajući zakazao prije toga redovnu sjednicu na kojoj je stavio pitanje, glasanje o nekom dokumentu koji je potpuno famozan, tvrdeći, koliko sam mogao da razumijem, da ukoliko se to ne izglasa, da on neće glasati, naravno, za kandidata. To je njegovo, naravno, pravo. Ja ću biti utorak na toj sjednici i na jednoj i na drugoj i moj stav je veoma jasan. Kakve će konsekvencije iza toga slijediti, rekao sam, da ćemo sačekati da istekne 30 dana. Jer smo bili dio toga dogovora. Nakon 30 dana imam razne ideje koje imam namjeru da predložim Narodnoj skupštini Republike Srpske, o njima razmišljam. I one će biti isključivo motivisane potrebom da se poštuje Ustav Bosne i Hercegovine na 4. MAP i ta ANAP, kako se zove, je izmišljena stvar, izmišljeni uslov od strane bošnjačke političke elite. I oni su od početka znali da nema saglasnosti za ANAP, jer je Narodna skupština donijela odluku o vojnoj neutralnosti. Ja to slijedim i držat ću sve te odluke. Ovo je dio samopokrića za destrukciju ustavnog poretka u Bosni i Hercegovini. Bosna i Hercegovina je eksperiment koji je neuspješan, to je definitivno jasno. A samo prisutstvo sa OHR-a govori o tome da je to jasno i onima koji stoji iza OHR-a. I sam OHR zloupotrebio Dejtonski sporazum i bitno ga degradirao. Ozbiljan krivicu za neuspjeh Bosne i Hercegovine snosi OHR i oni koji stoji iza OHR-a. Dakle, zapadne zemlje. Ovog jutra pojavile se neke inicijative za američke ambasade da se sastanu na nivou mojih savjetnika iz kabineta i da pokušaju nešto da razreši, što sam ja odbio. Naravno, moji ljudi neće učestvovati na tom sastanku. Kao što sam malo prije citirao, Bosna i Hercegovina je sastavljena iz dva entiteta i tri naroda, nigdje ne piše da je sastavljena iz američke ambasade, ruske ambasade ili Evropske komisije.